Pozdrav svima, ja sam Blaženka i u današnjem videu ću vam objasniti kako krenuti sa radom na Poloniex-u. Da biste krenuli, potrebno je kreirati nalog. Samo da naglasim da ovdje nemate referala, nemate referal linka. Znači, ovisite isključivo sami o sebi, o svojem znanju, o svojem iskustvu i naravno o svojem ulogu. Idemo prvo kreirati nalog. Znači kliknemo Create an account, zatim upisujemo svoje ime, prezime, zemlju iz koje dolazimo. Broj telefona je najbolje preskočiti zato što nekad zna biti problema oko tog upisa broja telefona, pa zato moja preporuka je preskok. Mail, password, ponavljamo password, kliknemo nisam robot, I agree i Create an account. Nakon toga ćete na mail dobiti link na koji trebate kliknuti da biste potvrdili registraciju. S obzirom da ja već imam nalog, idem na sign in, idem samo na logiranje, upisujem svoj mail, password i sign in. Sada kad smo ušli unutra, vidjet ćete da tu ima puno brojeva i možda vas to može zbuniti, ali stvar je zapravo dosta jednostavna. Od ove tri opcije mi radimo samo sa ovom, znači samo exchange. Ovdje sa desne strane vidimo coine koji su izlistani i sa kojima možemo trgovati. Ovdje je skraćeni naziv coina, ovdje je njegova cijena, ovdje je volume, promjena, znači da li taj coin išao gore dolje i puni naziv. Ovo ovdje su nam brojevi, recimo za XBC, kolika je bila njegova najniža cijena u posljednja 24 sata. Ovdje je kolika je bila njegova najviša cijena u posljednja 24 sata. Ovdje koliki je taj postotak promjene i kolika je njegova zadnja cijena. Ovaj chart, grafikon, bit će vam vjerovatno na početku dosta zbunjujuć, ali će vam kasnije, kada se malo uhodate, biti jako koristan. I ovdje možete vidjeti znači promjenu i povijest cijene određenog coina. Da bismo dodali Bitcoin na balans, moramo ići ovdje na Deposit and Withdrawals, kliknemo ovdje. Odaberemo Bitcoin, iako to ne mora biti Bitcoin, znači ako vi na nekom walletu ili negdje imate neki drugi coin, pogledajte, možda ga možete prebaciti ovdje i dodati na balans i trgovati s njime. Znači kliknemo na Deposit Bitcoin, dobit ćete depozit adresu, idete na Bitcoin wallet i šaljete kao da šaljete bilo kome drugome. Znači na svom Bitcoin walletu ćete upisati ovu adresu, iznos koji želite sebi poslati na account s kojim želite raditi i to je to. Obično se čeka nekakvih 15 minuta, iako zna proći i do 6-7 sati da bi vam dodali novce na balans, tako da nemojte paničariti, sve u redu, nekad se čeka duže, nekad kraće, sve ovisi o blockchainu naravno. Zatim, kako kupiti određeni coin. Recimo, hoćemo kupiti, ajmo odabrati ovaj FCT recimo. Kliknemo na njega. Idemo na ovaj buy. Znači imamo buy, stop i sell. Kupnja, stop limit. Ovaj stop limit ne koristimo, to nam ne treba. I imamo prodaju. Ja trenutno imam 0,35 bitcoina na walletu. Njegova cijena je trenutno 0,006 i nešto. Naravno, ne preporučam da stavljate trenutnu cijenu, znači kod kupnje uvijek stavite nekakvu nižu cijenu ili pogledajte do koje cijene najniže on može ići, a nemojte stavljati baš trenutnu cijenu da biste što bolje zaradili. Broj coina koji želite kupiti, recimo 65, i morat ćemo to platiti toliko. Fee nam je 0,15 kroz 0,25% i kliknemo na buy. Ista stvar je kada želimo prodati određeni coin. Recimo da vidim samo malo da pokažem. Recimo bele imam,
I sad kad bih ja htjela prodati Belu, isto tako ako želite prodati sve coin odjedanput, samo kliknite na ovo You have i ovdje postavite cijenu po kojoj želite prodati. Naravno nećete staviti baš tu cijenu koja je trenutno, nego uvijek stavljate malo više da biste zaradili, ali sve znači ovisi o vašoj procjeni do kojeg iznosa bi taj coin mogao narasti, jer se može desiti da vam i ne proda. Znači ako ste stavili previše, taj coin ne dostigne tu cijenu, onda vam naravno neće prodati. I iznos koji ćete dobiti je recimo 9,84 za ovu količinu coina i kliknete na sell. Znači stvar je vrlo jasna. Idete malo niže dolje i vidjet ćete svoju povijest trgovanja sa tim coinom. Isto tako možete ići na complete history. Isto tako možete ići ovdje na my trade history i na analizu da vidite koliko ste, ovo je isto vrlo korisna stvar, da vidite po kojoj ste cijeni, kojoj ste prosječnoj cijeni kupili određeni coin, koja je prosječna prodajna cijena po kojoj ste prodali, kolika će biti vaša buduća zarada ili koliko ste zaradili ako ste prodali, znači koliko ste totalno kupili i tako dalje. I to je ono najbitnije što vam treba za početak. Naravno ne preporučam vam da odmah, znači čim se registrirate, da krenete u trgovanje i u kupnju i prodaju dok niste malo proučili, dok se niste malo savjetovali. Ja bih vam savjetovala da se uključite, da napravite račun ako ga nemate u aplikaciji Telegram i da se priključite grupi Adscripto Traders Group gdje su vam traderi sa iskustvom i možda će vam baš njihovi savjeti pomoći da li određeni coin kupiti, da li ne i po kojoj cijeni. Obično u pin postu imaju, evo vidite, imaju znači preporuku za neki coin po kojoj cijeni kupiti i onda ćete u njihovim razgovorima vidjeti po kojoj cijeni prodati, iako ne moraju uvijek biti u pravu, znači morate sami gledati, sami proučavati i to vam je onda najsigurnije i najbolje. Evo toliko od mene za sada. Ako budete imali još nejasnoća, pa ćemo snimiti još neki video. Pozdrav!